Lijep pozdrav iz Matice hrvatskih iseljenika, gdje se nalazim u društvu sa našom poznatom priznatom liječnicom, doktoricom Nelom Sršen. Ona je upravo sada imala jedno lijepo predavanje u kojem je pokazala svojim primjerom što znači na pozitivan način brendirati Hrvatsku. Možete li nam možda reći iz svoje perspektive što je ono što ljudi najviše primjećuju kod vas, osim vaše poslovne izvrsnosti, što to Hrvati imaju i što to Hrvati pronose i donose u Europi danas? Što to Hrvati imaju? Hrvati imaju sve. Hrvati nisu svjesni koliko imaju kvaliteta i neopisivih karakteristika koje drugi nemaju. Što promoviram od Hrvatske? Promoviram sebe, jer ne sebe kao Nelu Sršen, sebe kao dio Hrvatske. Jer gdje god dođem, uvijek pokušavam dati ono najbolje od sebe. Jer dati najbolje od sebe je na najbolji način prezentirati svoju domovinu. Rijetko će se naći jedna situacija gdje na razne načine nisam prezentirala domovinu kao jedan najbolji, najkvalitetniji proizvod. Zašto? Zato što sam otišla, u ranom djetinjstvu sam ostavila svoju domovinu iz raznih razloga tadašnjih sistema koje sam živjela, ali taj osjećaj pripadnosti, eto, to je ono što mi nedostajalo kroz vrijeme studija koji sam našla 93. godine. Mislim da otkad sam kao dijete, 18 godina sa jednom diplomom u ruci i malom torbicom išla preko granice, da sam tada već ostavila srce i da ga nisam nikad ponijela sa sobom u Italiju. I mislim da je jedan od razloga zbog kojih se ponašam tako kako se ponašam sa svojim pacijentima, ne samo iz moje domovine nego i drugih država, da je baš taj, da na neki način prepoznam svoju patnju u tim ljudima i liječenje, pomoć takvim ljudima pomaže još više meni i liječi mene. Govorili ste o važnosti pozitivnih misli, govorili ste zapravo da sve o čemu razmišljamo kada se procesuira, manifestira se našem tijelu. Kako onda pomoći Hrvatima da ono što je najljepše i ono što bi trebalo zapravo predstavljati se drugima ne koristimo u nekim negativnim kontekstima? Govorim čak i o našem običaju psovanja, o našem običaju, da. Tako je, da. Sve je stvar razvijanja svijesti, kolektivne svijesti, socijalne svijesti, jednog dememorizirati neke negativne emocije koje su bile proživljene tijekom recentnih sukoba, tijekom rata. Naravno da nije lako o tome govoriti jer je skoro pa nemoguće zaboraviti ponore koji su bili napravljeni. Ali ne možemo živjeti u prošlosti hraneći se istim emocijama koje smo proživjeli negativne, jer na taj način djelujemo destruktivno na naš organizam, na naše zdravlje, na naš život, a isto tako posljedično djelujemo i na okolinu oko nas. Dakle, ako ne promijenimo sebe, svoj način razmišljanja, percepciju svoju u životu, vrlo teško možemo utjecati da se socijalni kontekst ili sredina promijeni. A još manje imamo pravo tražiti da politika ili bilo tko nam da ono što mi sami ne možemo dati. Dakle, pođemo uvijek od sebe, pokušamo promijeniti stvari i svijet će sigurno biti bolje. Naravno, treba vremena. Ja sam u Italiji osjetila što znači demokracija. Ovdje je trebalo još vremena, ali ako se jedno društvo savjesno razvija, naravno da se i osješćuje s vremenom i ima više spoznaja i čini na način da sve negativne emocije, destruktivne, se kanaliziraju i pretvore u nešto pozitivno, što će se na kraju izraziti naravno i na blagostanje društva. Recite mi, u vašoj knjizi između ostalog govorite upravo o tome koliko su važne misli, koliko između ostalog i vi kao znanstvenica ste sada svjesni
da se tijelo mijenja, mi se mijenjamo, da utječemo svima onima, onima što radimo, našim okruženjem, isto tako na sve ono što se manifestira u našim životima. Možete li vi možda reći isto tako još neki savjet kako otpustiti tu prošlost, kako ići dalje, kako gledati tu svjetlu budućnost? Govorili ste puno isto tako i o mladima i o tome kako im treba dati prostora. Kako zapravo otpustiti nešto čega se grčevito držimo, a u našem slučaju vrlo često to možda neka prošlost s kojom se i dan danas malo previše borimo. A kako sam rekla malo prije, mi puno govorimo o mladima, a vrlo rijetko, skoro nikad ne govorimo sa mladima. Često dajemo savjete mladima, mi već znamo što mladima treba, mi znamo što mladi hoće. Da li mi uistinu znamo? I da li smo uistinu prošli iskustva da bi mogli dati savjete mladima što njima uistinu treba? A zašto ne bi pustili mlade da traže svoj put? Jer sigurna sam, ako ne utječemo na mlade, oni nemaju razloga da budu negativni, oni će tražiti pozitivan put i njihov pozitivan put će se reflektirati na naš život. I tada ćemo se mi pitati da li uopće bilo potrebno da ja djelujem ili da na bilo koji način kondicioniram te mlade ljude. Nije. Ok, i možda za kraj nekakva poruka svima onima koje razmišljaju ostati ili otići iz Hrvatske. Da li mi ikad odlazimo iz Hrvatske? Znate, otići iz Hrvatske nije tako jednostavno. U principu može se fizički otići, ali mislim da su Hrvati uvijek vezani za svoju domovinu. Često čitamo o onima koji su otišli pa su se u vrlo kratkom vremenu vratili. To je taj osjećaj, neću upotrijebiti riječ domoljublje, upotrijebit ću riječ emocije koje te veže za tvoj rodni kraj, za tvoje prijatelje, zato što nam je jako teško nakon i dramatičnih proživljenih situacija, nakon svega, ipak smo jako vezani za svoj teritorij. Ja svaku godinu, bar jedan put, ako ne dva puta, svoje ljetne odmore provodim u svojoj rodnoj Neretvi. Naravno da mogu ići gdje hoću, ali moja Neretva je moja baza. Tu sam se rodila i tu ću se jedan dan vratiti. Hvala i što svaki dan pokušavam na što bolji mogući način predstaviti domovinu preko sebe, preko svog djelovanja, preko svog rada, u komunikaciji sa drugim ljudima. Ja sam izvukla bila 2-3 videa, poslije na kraju ćemo ih vidjeti, iz ljudi, pacijenata i prijatelja, ne iz domovine, nego iz Slovenije, iz Srbije, iz Bosne, iz Crne Gore. Zašto? Jer na neki način bih htjela da brand Hrvatske, naime ono što ja nosim sa sobom i ono što ja dajem, dijelim sa drugim ljudima, da je to jedan komadić onoga što Hrvatska uistinu jest. I ono što me moja domovina i naučila, i moja obitelj, i moji korijeni iz Neretve, a to je na neki način ogledalo tipičnog čovjeka iz Hrvatske. Ne govorim o jednoj globalnoj socijalnoj percepciji, govorim individualno. Jer kad promatramo Hrvate kao ljude, kao osobe, i posebno u nekim situacijama, posebno kad se rade, prikupljaju sredstva za donacije, za potrebite ljude, za bilo kakve vrste, tek tada stvari shvatimo koliko je Hrvat velik čovjek. U međuvremenu, naravno, činimo sve da na neki način to negiramo, da negiramo stvari svoj identitet. Ja sam prvu dijapozitivu stavila da je misao materija i materija jest misao. I što znači, stvorili smo u predugo vremena, držimo i neke navike skrivajući u stvari našu istinsku veličinu. Što želim reći? Tijekom svih ovih godina nismo toliko dozvolili sebi da idemo u jednu drugu superiornu kolektivnu vrstu svijesti, da na neki način se distanciramo od puno tragičnih situacija koje smo prošli, koje smo proživjeli.
Govorimo često o odlasku mladih, o iseljavanju iz Hrvatske. Često slušamo negativne kritike. Ja u svemu tome opet pokušavam naći nešto pozitivno. Jer često mladi ne idu zato što nema uvjeta, posla nema. Zato što su mladi opterećeni. Mladi su opterećeni nama, starijima, opterećeni su našim životnim pričama. Mi opterećujemo mlade na neki način. Osjećaju se zasićeno od naših priča, od naših nekih patetičnih traženja nečega što pripada povijesti. I dok god emotivno mi stojimo u povijesti, mislim da će nam trebati puno više vremena da se izvučemo iz svega toga i da se profiliramo kao ono što jesmo, jedan predivan narod koji ima, vidjeli smo, ne samo u nogometu, u puno drugih stvari, koji ima toliko odličnih, reprezentativnih stručnjaka, znanstvenika, svega. Sve na to neki način kao da prikrivamo nekim irelevantnim problemima od kojih živimo iz dana u dan, stvarajući neke nebitne i nezahvalne promjene dijeljenja u ovom društvu.